Što treba učiniti u slučaju požara? Što prvo? Vrlo jednostavno, uzme sapajat, izvadi crnu ljučicu i stisne se onom, kako se zove, cijevom dolje i gotovo. I da li prvo trebamo izaći iz objekta koji gori, možda? Apsolutno. Normalno, to se čisto podrazumijeva. Bože, hvala. Nemo se smijet sad. Sve je svijetno. Tvoj ime i prezime. Vlada Matijević Jajan. Kako to vidim da gledam? Ja danas će mi, danas.